skupa gradimo i koje nas očekuje u godinama koje dolaze. Ovu godinu, 2022. sada zatvaramo, sjećamo se svih lijepih zajedničkih trenutaka i svega što smo u njoj izgradili. Prelazimo u sljedeću, u nadi boljeg sutra, ljepšeg sutra, ne samo za stare, nego i za mlade, za djecu, diljem Hrvatske i Europe. Stiglo u Hrvatsku i evo odmah na početku reći ću da puni smo emocija ne samo zbog naše nogometne reprezentacije i uspjeha koji nose i sigurni smo da će i ove godine doći do medalje, ali isto tako ima velike simbolike jer ovo je svjetlo mira, a iduće godine u Hrvatsku će doći bez da zastane na granici prvo austrijsko-slovenskoj, koje više formalno ni nema, ali onda na ono što je nama posebno važno, hrvatsko-slovenskoj. Dakle, iduće godine tu smo u Schengenu i vaš put od Beča do Zagreba bit će jednostavniji i brži. I radosti, ponosa, sreće zbog onoga što je oko nas, ali istovremeno zbog solidarnosti sa onima koji pate, isto tako osjećamo i odgovornost i osjećamo želju da ih pomognemo. Drago mi je da su se ovoga puta spontano okupile i kolegice i kolege, da su zapjevali i hvala im na tome. Drago mi je da Hrvatski sabor, koji je središte političkog života, evo, ovom tradicijom isto tako pokušava poslati poruku zajedništva, mira, međusobnog uvažavanja, tolerancije, u konačnici uz nas vjernike, ovdje su i oni koji ne vjeruju, ali ovo svjetlo treba povezivati sve nas, treba nam pomoći da se bolje međusobno razumijemo i da gradimo našu domovinu tako da ona bude jedan divan dom za svakoga u kojoj živi. Hvala vam još jednom.